Ali 1943. pod kraj ili 1944. je Mladen Lorković shvatio da Njemačka neće dobiti rat i da treba razmišljati o budućnosti Hrvatske države. I on je očito u dogovoru sa Pavelićem zamislio jedan kontakt sa saveznicima, sa engleskim krugovima i poslali su neke odaslanike. Međutim, to je zapravo bilo ponešto naivno, jer u to vrijeme je već Fitzroy McLean kao poslanik Churchillov ili Amerike, ne znam točno, ugovorio sa Titom, ne znam je li u Drvaru ili tamo negdje, da će iza rata Hrvatska biti dio socijalističke republike, federativne republike Jugoslavije.